Osvojen kup Hrvatske, superkup, ulazak u Europsku ligu, drugo mjesto na prvenstvenoj ljestvici, izgradnja kampa Rujevica. Sve su to podaci koje stoje iza godine za pamćenje, barem kada je jedini riječki nogometni prvoligaš u pitanju. Nije rezultat najbitniji, to je ono što cijelo vrijeme ponavljam, iako neki ne vjeruju. Meni je bilo bitno stabilizirati klub, napraviti klub na tom nivou, da ipak je drukčiji nego što je nešto bilo prije. 101 utakmica, 2 trofeja, 62 pobjede, 21 remi i 18 poraza. Brojke su to koje stoje iza trenera Matjaža Keka. I ako sam ja nešto naučio na Kvarneru, onda je to da se za Rijeku ne navija, nego da se za Rijeku živi. Meni je to tako dobro da ja bi svaki dan na ustima sa time šetao po Opatiji ili po Rijeci. To se samo vidi koliko ljudi stoje iza svoga kluba, pa danas ste čuli sve to skupa, i grad i regija. Puno nama to znači, možda vi nemate pojma kad se stoji dole ili kad se igra dole, kakva je to energija, kakva je taj huk sa zapada i sa stadiona. Slavljeničku večer otvorio je predsjednik Mišković koji je ponosno objavio kako do 2017. godine produži ugovore Vargiću, Tomečaku, Mitroviću, Leškoviću, Jugoviću, Kvržiću, Šarbiniju i Kramariću. Unatoč tome, najbolji napadač Rijeke i hrvatskog prvenstva sigurno neće dočekati istek ugovora pod stjenama Kantride. Mogu bi jednostavno biti sretan i ponosan na ovu godinu, na svoje rezultate, na rezultate cijele ekipe. Stvarno možemo uživati ovim završnim trenucima ove prelijepe godine i kažem, stvarno ne znam više ni koliko puta sam se zahvalio svima, jer ovo je stvarno jedna od najljepših priča. Pogotovo u mojoj karijeri. Promijenio sam dva kluba iz Zagreba i nigdje nisam osjetio ovakvu energiju pozitivnu. Da jednostavno tjera nas igrače da živimo za taj nogomet, da živimo za klub, za njih, za navijače, za sve. I mislim da je to jedna osnovna formula da se napravi jedan super rezultat što smo i pokazali ove godine. Kako se kaže, uvijek se može bolje, ali mislim da trebamo biti realni i pogledati ono što smo napravili i biti svjesni toga i biti svjesni koliko je to bilo teško napraviti, ali da si u novo vrijeme moraju postavljati novi izazov ispred mene samog, ispred ekipe, ispred kluba, sigurno da i težiti da se ide prema boljem. Sigurno da neće biti uvijek sve tako bajno i u ružama. Odlična sezona stvarno, od uspjeha osvajanja kupa do drugog mjesta u prvenstvu, tako do ovog kraja sezone gdje smo stvarno dobro odigrali Europsku ligu i drugi smo na ljestvici, sigurno da će nam to biti motiv za daljnji rad i daljnje uspjehe. Prvenstvene obveze za nogometaše Rijeke gotove su do 7. veljače, kada je na rasporedu jadranski derbi na Kantridi.